Ovim odličijem se Jaječkoj brigadi ukazuje velika čast, posebno ako se zna da je brigada Hrvoje Vukčić-Hrvatinić prva postrojba izvan gardijskog sastava HVO koje hrvatski predsjednik dodjeljuje ovako visoko odličje. Ratni put Jaječke brigade bio je težak i slavan. U obrani Jajca, koje se 1992. godine nalazilo u skoro potpunom okruženju, crtu bojišnice dugo oko 130 km branilo je ukupno 9 bojnih HVO-a. 7 iz Jajca, 1 iz Polugarja, te bojna Kotor Varoš uz postrojbe teritorijalne obrane i armije Bosne i Hercegovine. U tim borbama poginulo je 108 hrvatskih branitelja, a 526 ih je teže ili lakše ranjeno. Nakon pada Jajca listopada 1992. godine u Tomislavgradu se od preostalih pripadnika HVO Jajce ustrojava Jajačka brigada Hrvoje Vukčić-Hrvatinić. Pripadnici postrojbe sudjeluju u teškim borbama na Uskopaljskom, Ramskom, Kupreškom i drugim ratištima. Na tim je bojišnicama poginulo još 75 Jajčana, a 12 ih je poginulo nakon oslobođenja grada 1995. godine. Ukupno je 195 Jajčana, pripadnika HVO-a, dalo svoj život za slobodu svog naroda. 696 ih je bilo ranjeno, neki od njih i po više puta. Pripadnici brigade Hrvoje Vukčić-Hrvatinić su sudjelovali u operaciji Maestral, kojim je oslobođen njihov grad. Upravo su pripadnici HVO Jajce bili prvi koji su, jurišajući ispred ostalih postrojbi u napredovanju, ušli u Jajce i proglasili grad slobodnim nakon 3 godine srpske okupacije.